Želim istaknuti da smo na sastanku tražili i da Republika Hrvatska ostane na ovom putu i pojača zapravo svoje humanitarne aktivnosti prema građanima i građankama Ukrajine. Konkretno da se zalažemo i za uspostavu humanitarnih koridora koji bi omogućili civilima, dakle, da napuste sve one gradove koji su zahvaćeni ratnim sukobima, ali isto tako u različitim drugim vidovima humanitarne pomoći, što naravno uključuje i prihvat i smještaj izbjeglica iz Ukrajine. Pri tome smo tražili i da svi izbjegli iz Ukrajine u Hrvatskoj odmah dobe i radne dozvole kako bi se što brže i bolje mogli integrirati, te da se naprave pripreme za uključivanje djece u obrazovni sustav kao i mladih na fakultete kako bi nesmetano odmah mogli nastaviti školovanje. Također smo istaknuli i mogućnost i nadamo se da će na tome vlada i raditi, da se iz posebnog fonda Europske unije koje je namijenjen integraciji izbjeglica, da se iskoriste sredstva za uređenje i adaptaciju državnih i gradskih stanova koji bi služili, dakle, za jedan dugoročni smještaj svih onih koji ostanu na području Republike Hrvatske, a ne da se kao prošle puta zapravo ta sredstva koriste da bi se privatno plaćao najam. Mislimo da je puno bolje zapravo urediti državne nekretnine i nekretnina lokalne samouprave u tom smislu. Drugi važna stvar koju smo istakli je, i na to zapravo nismo dobili još konkretan odgovor, a to je utjecaj, dakle, na opskrbne lance, posebno prehrambene opskrbne lance ovog sukoba u Ukrajini. Znamo da je Ukrajina naravno žitnica Europe i želimo vidjeti kolika je izloženost Republike Hrvatske u smislu zapravo nemogućnosti uvoza određenih prehrambenih proizvoda i iz Ukrajine. Tu je naravno i uvoz iz Rusije kojeg sada neće biti, ali trebamo i vidjeti izloženost prema nekim drugim ekonomijama koje su i povezane ponovno sa uvozom osnovnih prehrambenih proizvoda iz Ukrajine, kao što je primjerice Poljska. Kao što znate, mi jako velik broj prehrambenih proizvoda, posebno recimo pekarskih i tako dalje, uvozimo iz Poljske i iz tih zemalja. Tako da tu još nemamo konkretne podatke, mi ćemo evo danas i sami probati doći do podataka koliki je uvoz bio 2020. godine, koja je struktura bila tog uvoza, kako bismo mogli procijeniti zapravo koje investicije sada trebamo napraviti u te sektore da bi za jesen, zimu 2022. 2023. bili zaista opskrbljeni, da ne bi dolazilo do većih poremećaja. Već sada trebamo i razmišljati o investicijama koje trebamo poduzeti u poljoprivrednom sektoru i za narednu godinu, jer ovo sve će imati najveći zapravo možda i udarac sljedeće zime i sljedeće godine. U tom smislu smo i preporučili da se na razini Europske unije dogovori da se značajan dio nacionalnog plana oporavka i otpornosti sredstava iz nacionalnih planova sada i prenamijeni po hitnoj proceduri zapravo da se implementira upravo osiguranje prehrambene sigurnosti i energetske sigurnosti svih država članica. Hvala.